As you know, I was a skeptic. Yes. I was a proud skeptic. Yes. And I studied it, learned about it, and I came away saying, okay, my opinion 5 years ago was wrong. Here's my opinion today. This is what I believe in today. I believe the opportunity today. I believe Bitcoin is legitimate. I'm not trying to say there's not misuses like everything else, but it is a legitimate financial instrument. Moje ime je Darko Novak, a ovaj gospodin prije mene, kao što ste vrlo vjerojatno i pročitali, je Larry. A Larry je vlasnik tvrtke koja je vlasnik gotovo svega što ima dionicu na ovome svijetu, pa ponekad u prijevodu nazivaju BlackRock i vlasnikom čitavog svijeta. Nadam se da vas većina razumije engleski, ali ako ne, ukratko ću prevesti što je čovjek rekao. Rekao je da je prije 5 godina bio totalni protivnik Bitcoina. Ali onda se čovjek uzeo vremena, 5 godina je studirao i proučavao kripto, proučavao je blockchain i sam Bitcoin i donio zaključak da je Bitcoin, baš kao i sve drugo na ovom svijetu što ima nekakvu vrijednost, vrijedan, dobar, odlična investicija, ima svojih problema, kao i neke druge stvari u ovom svijetu, poput fiat novca, ali vrijedno ga je posjedovati, vrijedno ga je imati i on je promijenio svoje mišljenje. Dakle, ne drži se pijan plota. Čovjek je uzeo svoje ruke stvari, čovjek je odlučio se educirati, čovjek se je educirao, pazi, Larry Fink, 5 godina. Mislim da ti imaš više vremena od njega u životu i mislim da ćeš ti puno prije uspjeti 2 knjige od njega pročitati, jer njegov radni dan i njegovi radni sati i sve ono što on mora za razliku od tebe, ne želim apsolutno nikog vrijeđati. Imaš više vremena od njega, možeš prije to proći i da skratim ovaj video. Ako ti vlasnik tvrtke koja je vlasnik svijeta veli da je Bitcoin pametna investicija, dolje u opisu imaš link kako nabaviti Ledger. Ne moraš kroz moj link, molim te, odi isprobaj, u biti nemoj kupiti Ledger ili ti ga kupi bilo koji drugi hardware wallet. Nauči kako pohraniti na taj hardware wallet Bitcoin, jer na Ledgeru, samom Ledgeru, kad instaliraš software na komp, imaš i taj video na mom kanalu, imaš brdo kanala koji obrađuju kako instalirati, postaviti Ledger, kako se instalirati taj Ledger One na desktop računalu i na samom Ledgeru kupit Bitcoin i pohraniti ga da bude siguran. To ti je jedan vikend. I kad ti neko bude govoriti, joj, tam je skupo, tam su veliki fijevi, ovo ono. Brate, vas je većina tak i tak Bitcoin kupila na Coinbase-u preko kartice gdje ste platili do 10% fijeva. I nemoj smisliti sad za neki fee, di ćeš ti za $100 nekom platiti 5 eura ili $5 da bi dobio 95 vrijednog Bitcoina, koji će ti by the way do 2030. biti između pola miliona i milion po komadu. Nebitno! Poanta priče ti je da si čim prije nađeš vremena da se naučiš da nešto malo od svojeg kolačića kojeg dobiš na kraju mjeseca ili početku mjeseca izdvojiš 50 eura i kupuješ konstantno svaki mjesec Bitcoin na Ledgeru i pohraniš ga i ne gledaš ništa, ni mene, ni nikog, ni nikakve vijesti, nikog, lijepo samo radiš, čitaš knjigice, educiraš se i stavljaš to svaki mjesec sa strane i čekaš 2030. Jel to tak teško? Hvala na gledanju. Do sljedećeg videa. Ćao! I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see.